Ovo je Tina Schmid odmah povela ispred, jer je Katarine Milosavljević, jer ona ima vrijeme koje želi stiča i kao što smo vidjeli, Elena Ban je tu postavila dobar rezultat, posebno za kadetkinju u prvoj godini staža, pa ćemo vidjeti na kraju kako će se to rastati, a da vidimo kako će se rastati treći skok Vita Kovačića, skok udalje, Atlas i Guvagram. Kovačić tamo, ispravan skok, vidjet ćemo koliko daleko. Evo, Kovačić, 7.22, ako semafor dobro pokazuje, a ako semafor dobro pokazuje, to bi, čini mi se, trebala biti i norma za europsko mlađe juniorsko prvenstvo. Evo, Kovačić je uspio iskoristiti inspiraciju ovdje koju je pokrenuo Čeko sa 7.92. Ako smo sad vidjeli skok na 7.22, idemo vidjeti možda 1.08.22. Upravo sada Čeko tu slijedi, a tamo i dalje na 1500 Schmidt i Milosavljević. Evo ga, Čeko traži podršku, idemo ponovno na cijeli stadion, idemo svi ovdje prisutni dati podršku, a na Čeki je da izvede najbolji skok ove sezone, pa zašto ne i karijere u ovom trenu. Teta, tamo je malo proklizao Čeko, imat će još tri skoka, ne moramo se bojati sa 7.92 za to. Tamo i dalje se ništa ne mijenja na 1500. Malo vjetar puše, možda nije najpovoljnije za ove stvari, ali može se trčati brzo. Sad je već malo i temperatura spasnula, tako da nije onako toplo vruće kao što je bilo oko 2-3. Tamo nam se Schmidt priprema za novi krug, vidjet ćemo da li će možda biti neke promjene. Milosavljević se drži, idemo u zadnji krug, uči vidjeti koliko će vrijeme biti u završnici, sada Milosavljević tu mijenja. Ona je sad promijenila, ona će sad krenuti naprijed, vidjet ćemo može li možda Schmidt probati držati taj ritam, ona će sigurno dati sve od sebe, ali djeluje kao da gošća iz Crvene zvezde može to brže provući. Tu su nam i ostale natjecateljice. Evo da, možemo pljeskom pozdraviti Katarinu Milosavljević ovdje iz Crvene zvezde. Ona ovdje juri možda prema svom osobnom rekordu. Vidjet ćemo 4.31.24. Tamo pljeskom možemo Tinu Schmidt pozdraviti koja se bori grčevito do zadnjih metara i tamo će Milosavljević proći sa 4.28.64 što je bolje od njezinog prijavljenog rezultata. 4.31.24, a i Schmidt je išla tu isto dobro, vidjet ćemo njezin rezultat, semafor će na to izlistat, dolaze sad ovdje ostale natjecateljice, bore se grčevito ovdje u posljednjim metrima i vidjet ćemo njihove rezultate, ponovno semafor Timing Ljubljane će nam otkriti ko je koliko ovdje bio brz dobar, a tamo skok s motkom je došao na 4.70, evo malo po malo dolazimo. Razvuče se ta motka po običaju, a i tamo je znači bacanje kugle koje s ove pozicije ne vidimo najbolje, pa ćemo čekati one konačne rezultate.